Pozdrav sa stadiona Hrvatskog športskog kluba Zrinski pod Bijelim brijegom. Danas vam, poštovani gledatelji Hercegovačke televizije Mostar, donosimo susred 15. kola Premijer lige za nogometaše, u kojem će snage odmeriti nogometaši Zrinskog i Travnika. Iznimno je ovo značajna utakmica za Zrinski, koji trenutačno zaostaje dosta bodova za vodećim momčadima. Za ostatak za vodećom Modrićom iznosi čak 13 bodova, dok plemići za drugoplasiranom momčadi Širokog Brijega zaostaju 9 bodova. Eventualnom pobjedom u ovom susretu plemići bi zadržali kakve takve izglede da se bore za vrh Premijer lige u proljetnom dijelu prvenstva, u kojem imaju dosta povoljan raspored. S druge strane, u Travniku su zadovoljni dosadašnjim tijekom prvenstva i osmom pozicijom koju sada zauzimaju. Veziri su osvojili 22 boda, znači jedan više osvojen bod od Zrinskog, i ovaj susret ulaze dosta opušteno i bez ikakvog imperativa. Evo i sastava momčadi za nogometni klub Travnik. Danas od prve minute nastupaju broj 1 Adis Nurković, broj 2 Simba Terzić, broj 3 Elvedin Varupa, broj 6 Ekrem Bradarić, broj 4 Igor Zeko, broj 18 Mihajlo Bučinski, broj 8 Mirsad Šiljak, broj 15 Dario Prnjaković, broj 10 Kenan Nemeljaković, broj 7 Rusmir Hrstanović i broj 13 Feđa Dudić. Na klupi za pričuve kod gostiju broj 12 Alen Delić, broj 17 Aldin Hođić, broj 14 Jasmin Jusufović, broj 16 Armin Helvida, broj 11 Anel Ćurić i broj 9 Arnel Stupac. Kapetan Travnika u susretu, igrač sa brojem 3 Elvedin Varupa. Predstavnik kluba Selver Lihovac, glavni trener Mirza Golubica, prvi asistent Islama Tolak. Za Hrvatski športski klub Zrinski danas od prve minute nastupaju broj 1 Romeo Mitrović, broj 4 Staniša Nikolić, broj 6 Damir Đidić, broj 7 Igor Žužinov, broj 9 Matije, broj 9 Vene Selimović, broj 8 Matija Matko, broj 10 Sulejman Smajić, broj 14 Mario Ivanković, broj 18 Mladen Žižović, broj 19 Alvin Karadža i broj 20 Velibor Đurić. Na klupi za pričuve kod, da vidimo sada ovu akciju gostiju, tu je u duelu igrač sa brojem 7 Hrustanović, ipak Damir Đidić uspjeva doći prije do te lopte, lopta natrag za Mitrovića. Znači, na klupi za pričuve kod domaćih danas Nikola Marić, broj 12, broj 11 Goran Jurić, broj 21 Vladimir Branković, broj 23 Vlado Zadro, broj 24 Zoran Rajović. Da ima ovu akciju Matka Matko, ubačaj na drugu stranu za Selimovića koji kasni i neće biti pogotka. Već na startove utakmice prvi udarac iz kuta za momčada Zrinskog. Znači, na klupi kod Zrinskog Nikola Marić, Goran Jurić, Vladimir Branković, Vlado Zadro, Zoran Rajović, Toni Šunjić i Josip Sutor. Predstavnik kluba Zoran Krezović, glavni trener Dragan Jović, pomoćnici Dragan Perić i Josip Škaro. Udarac iz kuta izvješće Mladen Žižović, prilika za Zrinski iz prekida, kombinacija sa Smajićem, prilika ponovo za Žižovića, šutira Žižović, no uspjeli su to izblokirati gostujući nogometaši. Smajić, pobjegla je lopta Sulejmanu Smajiću, lopta je za vratara gostiju Adisa Nurkovića. Glavni sudac ovoga susreta je Goran Paradžik, pomoćnici Zikrija Pašalić, Izikret Kuljaninović, delegat susreta Slavoljub Popović, kontrolor suđenja Ivo Zlatarević, četvrti sudac Duško Joškić. Prekršaj je grub nad Žižovićem i prvi žuti karton na današnjem susretu dobije ga igrač sa brojem 18 Mihajlo Bučinski. Dosta slabo početa na stadionu pod Bijelim brijegom, iako Zrinski dosta dobro igra u posljednje vrijeme na svom travnjaku. Dvije zaslužene pobjede u dva posljednja kola nad ekipama
Sarajeva i Veleža nad Sarajevom rezultatom 4-0 i u pretprošlom kolu, oprostite, pobjeda nad ekipom Veleža rezultatom 2-0 u jednoj odličnoj utakmici u kojoj je Zrinski dominirao svih 90 minuta i imali su gledatelji koji su tada okupili u dosta većem broju nego danas. Šta vidjeti na tom susretu? Sada pokušaj da se uposli Smajić, koji ipak nije uspio stići tu loptu, ubacivanje sa strane za momčada Travnika kod lopte kapetana gostiju Elvedin Varupa. Nikolić, lopta za Selimovića, Selimović gubi duel sa Varupom. Karadža, pogriješio je Mario Ivanković. Žižović, Žižović lopta za Žužinova, ipak je Ivanković uzeo tu loptu, bolje da je pustio da ta lopta dođe do Igora Žužinova. Ivanković je bio u zaleđu, tako da je lopta za goste iz Travnika. Evo i rezultata do sad odigranih susreta 15. kola Premier lige za nogometaše. Na Tušnju Sloboda je ostvarila novu pobjedu, pobjedila sastava Slavije 2-0. Strijelci za domaće u tom susretu Okanović i Tosunović. Lakteaši su na svom Travnjaku porazili Velež rezultatom 3-2. Gošić je se dva put upisao u listu strijelaca, jedan pogodak postigao je Đorić. Za goste je postigao pogodak Čolić i autogol Marinovića. Jedinstvo Modrića u Bihaću, podjela bodova, poveli su nogometaši Modriće preko Perire, a izjednačili domaći u nastavku susreta preko Mirvića. Željezničar posušio 4-2, lijepa utakmica na Grbavici, 6 pogodaka Slavije domaće momčadi, 2 pogodka Jahića, pojedan pogodak Dude i Kambera za Željezničar, strijelci za posušio Kordić i Krstanović. Derbi ovoga 15. kola Premier lige igran je u Zrenici, Čelik je porazio Sarajevo pogodkom Emira Hadžića. Jedinu gostujuću pobjedu, barem do sada u kolu, ostvarili su nogometaši Širokog Brijega, koji su u Trebinju pobjedili Leutar rezultatom 2-1. Strijelci za Široki Brijeg Karoglan i Wagner, pogodak za domaće postigao je Šešlija. Danas se još igra susret između Žepča i Orašja, a veliki favoriti u tom susretu su nogometaši Orašja. Budući da Žepče nakon 14 odigranih kola ima samo 4 osvojena boda i zaista igra u posljednje vrijeme veoma slabo. Sada pogreška tu Đurića na sredini terena, prilika za protuudar Travnika. Prekršaj je napravio Velibor Đurić. Slobodan udarac za goste izvešće je Dario Prnjaković. Gužva u šestercu Zrinskog, ubacaj nogometaša Travnika, prilika sada za Hrustanovića, još uvijek opasno pred vratima Zrinskog, ipak intervenirao je Đurić, lopta za Smajića. Smajić na drugu stranu prema Matku, Matku odmah za Selimovića, Selimović i uspjeva ipak Nurković doći do te lopte ispred napadača Zrinskog. Lijepa akcija domaćih nogometaša u 9. minuti susreta, sada je pogriješio Mitrović, prazna su vrata i nema pogotka. Nema pogotka, veliku prigodu propustio je Feđa Dudić u 9. minuti susreta, sigurno najbolja prigoda u dosadašnjem tijeku susreta. Dudić je imao prazna vrata, no nije uspio iskoristiti grešku obrane Zrinskog. Evo i prvog udarca za momčad Travnika. Izborio ga je Simbad Terzić. Dobro otvaranje gostujuće momčadi. Gledamo dosta dobru igru u dosadašnjem tijeku susreta. Bilo je prigoda i na jednoj i na drugoj strani, no još uvijek nismo vidjeli pogodak. Igra se sada već 11. minuta susreta.
Ipak je tu greška u zapisniku, nije Dario Prnjaković, već Dario Pranjković. On će izvesti sada ovaj udarac iz kuta. Za momčad Travnika sigurna intervencija Mitrovića, prilika sada za protudar Zrinskog. Smajić, na drugoj strani je Žižović. Žižović pokušao je da prevari dva nogometaša Travnika, nije mu to pošlo za rukom, a lopta je za vratara gostiju Adisa Nurkovića. Nakon ovih odigranih susreta 15. kola Premier lige, ljestvica Premier lige izgleda ovako. Na prvom mjestu je momčad Modriće sa 34 osvojena boda. Široki Brijeg na drugom mjestu ima 30 bodova, na trećem mjestu je momčad Čelika sa 27 bodova. Na začelju ljestvice na 14. mjestu momčad Jedinstva sa 15 bodova. Leotar je na 15. mjestu sa 14 osvojenih bodova, a na 16. mjestu je momčad Žepča sa samo 4 osvojena boda. Znači, najveći kandidat za osvajanje naslova prvaka Bosne i Hercegovine, momčad Modriće, barem sada jedan grub start na sredini terena. Ostao je Đurić da leži na travnjaku. Zaista grub start igrača sa brojem 8, to je Mirsad Šiljak. Ostao da leži na travnjaku Velibor Đurić. Već je glavni sudac ovoga susreta Goran Paradžik dodijelio jedan žuti karton. Evo i drugog žutog kartona, vlasnik je Mirsad Šiljak. Žuti karton dobio nogometaš Travnika sa brojem 8, Mirsad Šiljak. Prije Šiljka žuti karton u sastavu Travnika dobio je Mihajlo Bučinski, igrač sa brojem 18. Znači, prema dosadašnjim igrama u Premier ligi, najveći favorit za osvajanje naslova prvaka je momčad Modriće. Da vidimo sada u akciju Smajića. Smajić, još uvijek Smajić, ubačaj za Selimovića koji nije dobro primio tu loptu, tako da uspjeva Varupa izbaciti tu loptu barem za trenutak. Žižović, prošao je Žužinov, još uvijek Igor Žužinov, lijep prodor po lijevoj strani. Žužinov, ubačaj prema Matku, ipak uspjeva tu intervenirati Ekrem Bradarić. A vratar Nurković izbacio tu loptu u drugi udarac iz kuta za momčad Zrinskog. Ponovo će Mladen Žižović biti izvođač. Žižović, slabo ubačaj Mladena Žižovića, intervencija Pranjkovića na prvoj vratnici. Igor Žužinov, drugu stranu prema Smajiću, igrao je rukom, čini se Varupa. Nikolić ubačaj, intervencija sada Bradarića, sada natrag za Đurića, ponovo lopta za Nikolića. Igrao je posljednji tom loptom igrač sa brojem 7, Rusmir Hrstanović. Treći udarac iz kuta, ovaj put izvođač za Zrinski bit će Mario Ivanković. Tražili su prije par trenutaka 11 terac domaćinog nogometaša, nakon što je Varupa igrao rukom u svom 16 tercu. Ubačaj Ivankovića na drugu vratnicu prema, čini se da je to bio Karadža, koji nije najbolje reagirao, tako da nema opasnosti za vrata Travnika. Znači, prema dosad viđenom, najveći favorit za osvajanje naslova prvaka u ovoj sezoni je momčad Modriće. Modrića na svom travnjaku redovito bilježi pobjede, a počeli su ove godine igrati i bolje na gostovanju. Izglede za osvajanje naslova prvaka ima momčad Širokog Brijega, koja za uljarima zaostaje 4 boda. Kiksali su ove sezone na svom travnjaku 2 puta izabranici Marija Ćutuka i da su pobjedili tim susretima protiv Čelika kada su odigrali utakmicu bez pogodaka i kada su poraženi od Posušja, danas bi bili vodeći sastav Premier lige. S druge strane,
Sigurno će se Zrinski i ove sezone boriti za nastup u Evropi. Tu je momčad Čelika, jedno od najugodnijih iznenađenja ove sezone u Premier Ligi. A za ostanak u Premier Ligi borit će se sastavi Leotara i Jedinstva. A siguran putnik u niži rang je momčad Žepča. Sada na grub starta Staniše Nikolića nad igračima sa brojem 18. je Mihajlo Bučinski. Ukazuje se pomoć nogometašu Travnika. Što se tiče onih momčadi koja će iduće godine igrati u Premier Ligi, veliki kandidat da iduće sezone igra u najelitnijem BH nogometnom razredu je momčad Goška, koja nakon prvog dijela sezone zauzima prvo mjesto u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine sa 36 bodova, a najveći konkurent ekipi Goška za ulazak u Premier Ligu bit će Zvijezda sa 32 osvojena boda. Biće sigurno zanimljivo pratiti događanja u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je i prošle sezone igrala momčad Travnika, zauzela prvo mjesto u prvoj ligi Federacije. Ove sezone pred početak u Travniku su naglašavali kako je njihov glavni cilj ove sezone ostati u Premier Ligi. Barem prema rezultatima do sada na dobrom su putu da to ostvare. Imaju lijepu zalihu bodova. Sada krasno proigravanje Žižovića za Smajića. Dosta je slizak terene, tako da Smajić uspjeva, ipak ne uspjeva stići tu loptu. Izašao je sada Smajić van travnjaka, čini se da se uzlijedio. Kiša je padala ovih dana u Mostaru, to je razlog što je terena dosta sklizak. Dosta je teško igrati nogometašima i jedne i druge momčadi, a budući da je Zrinski ipak tehnički kvalitetnija momčad od Travnika, sigurno da ovaj teren više pogoduje nogometašima Travnika koji bi u ovom susjetu bili zadovoljni i sa podjelom bodova. Žižović okružen sa tri nogometaša, Travnika gubi tu loptu. Terzić prema Hrstanoviću, ispred njega intervencija Damira Đidića. Trener Zrinskog Dragan Jović danas nije mogao računati na četiri nogometaša. Crveni karton u susretu sa Slavijom dobio je Admir Joldić, a zbog ozljeda van stroja su Ivica Đidić, Pezo i Landeka. Dok s druge strane glavni trener Travnika Mirza Golubica danas nije mogao računati na Sarajčića i Ribića. Kombinacija Nikolića i Ivankovića. Lopta prema Selimoviću, intervencija Bradarića, Varupa. Karadža za Igora Žužinova. Matko. Bocivanje sa strane za domaće. Ivanković za Smajića. Đurić, Ivanković, Ivanković prema Selimoviću, intervencija obrane Travnika još uvijek opasno, ipak izbacuje to Terzić prema Hrstanoviću, pušta Karadža da ta lopta napusti granicu igrališta. Čini se ipak da Smajić neće moći nastaviti ovaj susret. Vidimo da se zagrijava Vlado Zadro, mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine. Inače je mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine
kvalifikacijama u proteklih tjedan dana zabilježila je dva poraza. Prvi poraz na gostovanju u Velsu rezultatom 4-0. Zatim poraz od Malte rezultatom 2-1. Zaista su ti rezultati očajni što se tiče reprezentacije Bosne i Hercegovine. Dok je s druge strane seniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila poraz u susretu sa Turskom, koja je zahvaljujući toj pobjedi se plasirala na evropsko prvenstvo. Još jedan udarac iz kuta za momčad Zrinskog. Četvrti po redu izvodi Žižović, ubačaj Žižovića, prva Smajić, intervencija Varupe. Brustanović izbacuje tu loptu daleko od svojih vratiju. Ivanković. Žižović prema Matku, Matku uspio prebaciti to na drugu stranu, no najviši u šestnaestercu Travnika je Adis Nurković. Igra se već 23. minuta susreta na stadionu pod Bijelim Brijegom. 15. kolo Premier lige za nogometaše. Sastaju se nogometaši Zrinskog i Travnika. Još uvijek nema pogodaka, iako je bilo prigoda i pred vratima jedne i pred vratima druge momčadi. Karadža. Đidić za Karadžu. Žižović. Svi nogometaši se da na polovici koja pripada Travniku. Dosta je teško probiti ovaj obrambeni zid Travnika. Sada prilika za protudar Travnika. Hrustanović. Hrustanović, lopta prema Dudiću. Intervencija Damira Đidića, bit će to drugi udarac iz kuta za momčad Travnika. Ponovo će izvođač biti Pranjković. U šestnaesterac dolaze Igor Zeko, tu je i Ekrem Bradarić. Duel Dudića i Žižovića, došao je tu Žužinov, izbacio tu loptu prema golu Travnika. Varupa, nema zaleđa sada. Pranjković, još uvijek s loptom Dario Pranjković, lopta prema Bučinskom koji se poslizno izgubio tu loptu. Nikolić za Smajića. Žižović prema Matku, ipak najbliži toj lopti je Nurković. Nikolić. Smajić. Natrag za Nikolića. Đurić. Pogriješio je Vilibor Đurić. Žižović. Đidić prolazi tri nogometaša Travnika, sada gubi loptu, može biti opasno pred vratima Zrinskog. Tamo je Hrustanović, Pranjković je s loptom. Pokušaj je prema Dudiću, izblokirao je to Ivanković. Žižović, sada je dosta razređena obrana Travnika. Žužinov, nesporazum sa Matkom. Zeko za Pučinskog. Terzić prema Dudiću, opasno je sada Hrustanović je u sredini. Pak intervencija Damira Đidića. U ovim trenucima bolja igra nogometaša Travnika, pokušaj je to bio Terzića. Zmajić.
Žižović, prolazi Žižović Terzića, prolazi Zeko, Žižović ima priliku za udarac, Žižović i brani to Nurković. Brani to Nurković, lijepa solo akcija Mladena Žižovića u 25. minuti susreta, dobar pokušaj, no dobro je bio postavljen i vratar Travnik Adis Nurković. Zmajić. Dudić. Učinski. Žužinov natrag za Mitrovića. Ne uspjeva Selimović doći do lopte. Zmajić. Pokušao je da uposli Nikolića, zaustavio je to za trenutak Varupa, sada Pranjković. Varupa. Nesporazum sa Pranjkovićem, ubacivanje sa strane za domaće nogometaše. Zrinski ove sezone na domaćem Travnjaku, 4 ostvarene pobjede. Ne vidimo sada u akciju Smajića, Smajić prema Matku, spio je to Bradarić izblokirati, a do lopte doći Nurković. Znači Zrinski na svom Travnjaku u dosadašnjem tijeku sezone odigrao 6 susreta, 4 pobjede nad ekipama Posušja 1-0, Jedinstvo 4-1, Sarajevo 4-0 i Velež 2-0. Neodlučni rezultati u susretima sa Željezničarom 1-1 i Slobodom 0-0. Sada Žižović odlično prolazi. Žižović upačaje prema Matku, odlično se postavio. Bradarić izbacio tu loptu u aut. S druge strane Travnik kao gost samo jedan osvojeni bod i 5 poraza od Laktaša 3-1. Modrić je čak 6-1. Slavije 4-0, Posuša i Željezničara po 1-0. Sada je prekršaj nad Smajićem. Prilika domaći iz prekida nešto više naprave. Lijepa je to kombinacija Žižovića i Žužinova na drugu stranu prema Karadži koji prebacio vrata Travnika. Lijepa prigoda za Zrinski u 28. minuti, udarac Karadže završio iznad gola Adisa Nurkovića, vratara Travnika. Doće sada do izmjene u sastavu Zrinskog. Igru napušta Sulejmana Smajić. Umjesto njega u igri je igrač sa brojem 23, Vlado Zadro. Vlado Zadro, mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine, sve više dobiva priliku da igra u sastavu Zrinskog. Nikolić, Nikolić, dobro proigravanje za Selimovića, Selimović povratna lopta za Matka, Matko 1-0, 1-0 vodi Zrinski, to je 29. minuta susreta, lijepa kombinacija Beresa Selimovića i Matije Matka. Izrinski okrunio svoju polju igru u ovom susretu. Matija Matko donosi. Sa Travnikom. Najvjerniji navijači Zrinskog Ultrasi i dalje bojkotiraju domaće utakmice iz, vjerujem, svima poznatih razloga. Sada će sigurno nogometašima Zrinskog biti lakše igrati nakon ovog početnog vodstva. Dosta je teško igrati po ovom Travnjaku i sigurno bi da rezultat ostao 0-0. Uvukla se možda i nervoza u sastav Zrinskog jer oni ipak imaju imperativ pobjede u ovom susretu, a kada se igra pod imperativom uvijek je teško, iako igrate protiv Travnika koji ne spada u sam vrh Premier lige.
Hrustanović. Prolazi Hrustanović. Opta za Bučinskog. Šiljak. Prošle sezone nosio dres Posušja. Nije se baš naigrao u Posušju. Uglavnom ulazio sa klupe za Pričuve. Ponovo Šiljak prepušta tu loptu za Pučinskog. Ivaković prema Selimoviću. Bradarić je pogriješio. Na drugoj strani je Matko. Obačaj Selimovića, no siguran je Nurković. Hrustanović, Bučinski. Šiljak poigrava se tu s loptom. Šiljak, no uspio je ipak zadržati, proigrati Hrustanovića. Bradarić. Bučinski za Varupu. Ponovo prema Hrustanoviću. Duel Hrustanovića i Damira Đidića. Pogriješio je nogometaš Travnika. Ubacivanje sa strane za domaće. Ivanković je natrag za Đidića. I Zrinski Travnik još uvijek u kupu Bosne i Hercegovine, natječu se u osmini finala. Uzvratne susrete igraju u utorak i srijedu, uzvratne susrete osmine finala. Travnik nakon 0-0 u Travniku sada gostuje kod Leotara, dok Zrinski nakon pobjede od 3-2 u istočnom Sarajevu u srijedu na domaćem Travnjaku dočekuje Slaviju. Inače, susret između Leotara i Travnika bit će na zahtjev Travnika odigran u srijedu. Sada lijepa kombinacija Zrinskog, ipak intervencija Nemeljakovića ispred Igora Žužinova. Žižović na trag za Karadžu. Mitrović, Nikolić, Ivanković sada igra na poziciji veznog Mari Ivanković, iako je počeo u sezonu na poziciji lijevog bočnog. Znamo da je on u dosadašnjem tijeku sezone jedan od najboljih igrača u dresu Zrinskog. Uz dosta asistencija uspio je postići i 4 pogotka. Odlično proigravanje Žižovića prema Matku, no intervencija iskusnog Ekrema Bradarića. Žižović ponovo za Matka. Matko je izborio 5. udarac iz kuta za Zrinski. Dolaze u šestosterac Travnika Damir Đidić i Elvin Karadža. Su gotovo svi nogometaši u ili okolo 16 terca Travnika. Jedini isturen u napadu Travnika je Dudić. Žižović na drugu vratnicu. Ne uspjeva to stići Vernes Selimović. Nema opasnosti za vrata Travnika. 35. minuta već susreta. Stadion pod Bijelim Brijegom. Susret 15. kola Premier lige za nogometaše. Zrinski pogotkom Matka iz 29. minute vodi protiv Travnika rezultatom 1-0. Nikolić, uspjeva ga zaustaviti kapetan gostiju Elvedin Varupa. Ivanković. Ponovo Nikolić za Ivankovića. Žižović. Zadro. Đurić. U priliku za udarac Đurić. Ipak kombinacija sa Selimovićem. Nesporazum Selimovića i Đurića. Damir Đidić.
Proigravanje za Zadru koji ipak bio u zaleđu, tako da neće biti ništa do akcije domaćih nogometaša. Inače, u prošlom kolu Travnik je na domaćem Travnjaku porazio Leotar rezultatom 4-1, zaista uvjerljiva pobjeda Travnika, dok je Zrinski poražen u istočnom Sarajevu od Slavije rezultatom 2-0. Strelci za Slaviju tom susretu bili su Uksanović i Regoje, a crveni karton dobio Admir Juldić zbog naguravanja sa Jovanovićem, koji je također dobio crveni karton u tom susretu. Taj susret bila je i prigoda Zrinjskom da se približi vrhu prvenstvene ljestvice, no po teškim uvjetima koji su vladali u srijedu prije 10 dana, nisu uspjeli razviti svoju igru nogometaši iz Zrinjskog i Slavija je sasvim zasluženo slavila u tom susretu. Sada Nikolić se izborio za jednu loptu, Đurić prema Zadri, intervencija Bradarića, Ustanović, Bučinski, Terzić prema Nemeljakoviću, pravi prekšaj Igor Žužinov, dosta fair i korektna igra dostašnjem tijeku susreta. Ako izumemo na dva starta nogometaša Travnika, Bučinskog i Šiljka, koji su završili žutim kartonima, Bučinski, intervencija Mitrovića koji baš i nije bio siguran u ovim trenucima, Varupa, Dudić, Dudić i nema pogotka, nema pogotka, velika prigoda sada za Travnik. Feđa Dudić, 38 minuta susreta, dva put je pokušavao u susretu Dudić, u 9. minuti imao je prazna vrata, napadač Travnika nije pogodio, sada je na vratima bio Romeo Mitrović, no da je bio malo precizniji Dudić sigurno bi donio svojoj momčadi izjednačenje. Može li sada Žužinov doći do te lopte? Ipak ne može, ogradio je Simbad Terzić tu loptu za svog vratara Nurkovića. Nurković, dugo ispucavanje prema Hrustanoviću, uspio je prebaciti tu loptu Hrustanović. Zadro, Karadža, Žužinov, ponovo Alvin Karadža, ustalio se u momčadi Zrinjskog nakon što se uzlijedio Ivica Đidić. Sve bolje izgleda taj obrambeni red Zrinjskog. Žižović, prošao je Žižović Šiljka koji pravi prekšaj. Mora se paziti Mirsad Šiljak, budući da ima žuti karton, drugi žuti karton znači bi automatski crveni. Igranje s igračem manje do kraja ovoga susreta nogometaša Travnika. Đurić prema Zadri, brži je Zadro od Varupe i uspio se izboriti za tu loptu. Đurić je lijevom nogom ubačaj, no najviši u 16-tercu Travnika je vratar gostiju Nurković. Sada blagi pressing nogometaša Zrinjskog, Đidić, Terzić spred Žižovića, Nemeljaković, Dudić, Ivanković,
proigravanje za Žužinova, prolazi Igor Žužinov, u sredini su tri nogometaša Zrinskog, no uspio je to ipak izblokirati iskusni Ekrem Bradarić. Šteta za ovu akciju Zrinskog, odlično je prošao po ljevoj strani Igor Žužinov, sada Selmović nije uspio uposliti. Sada Damir Đidić, dobra intervencija za trenutak, još uvijek lopta kod nogometaša Travnika. Selmović uspio izboriti ubacivanje sa strane za svoj momčad, poslije loptom igrao Elvedin Varupa. Nikolić. Varupa. Karadža. Rustanović, pak intervencija Damira Đidića, Žižović. Opasan je Travnik. Lopta Ivankovića za Zadru. Zadru natrag za Đurića. Selimović. Ponovo nesporazum Selimovića i Đurića. Prvi sada prekršaj Vernes Selimović. Lopta Pučinskog za Hrustanovića. Igor Žužinov uspješni u duelu od Terzića, vraća natrag loptu za Mitrovića. Igraju se posljednji trenuci prvog dijela susreta. Susreta u kojem Zrinski protiv Travnika vodi pogotkom Matije Matka iz 29. minute susreta. Možemo u svakom trenutku očekivati da će ti sudac Duško Joškić pokaže koliko će se igrati još sudačke nadoknade u prvom dijelu susreta. Branković je uspješni u duelu od Zadre. Stanović je natrag za Varupu, odlično proigravanje prema Dudiću, no ipak zahvaljujući skliskom terenu ne uspjeva napadač Travnika doći do ove lopte. Žižović. Pravi prekšaj je Šiljak. Ivanković. Đidić. Zadro. Pogriješio je sada Damir Đidić, no u zaleđu je ipak Hrustanović, tako da neće biti ništa do ove akcije Travnika koja je izgledala obećavajuće za gostujuće nogometaše. Sada prema Bradariću, intervencija Karadže koji je uspio izbaciti tu loptu. Odlično je povukao Ekrem Bradarićevu kontru Travnika. No, dobra intervencija i Karadže. Sada Damir Đidić izbacuje tu loptu. Blagi pritisak sada Travnika pred krajevog prvog dijela susreta. Dudić. Žižović. Lopta prema Matku. Matko uspjeva doći do te lopte ispred Bradarića. Matko i šutira iza gola Matija Matko. Lijepa prigoda za Zrinski u 45. minuti susreta. Ostaje rezultat, ona je iz 29. kada je Matija Matko doveo Zrinski u vodstvo. U ovim trenucima četiri sudaca. Duško Joškić pokazuje da će igrati još dvije minute sudačke nadoknade.
U prvom dijelu susreta Bradarić prema Hrustanoviću dostane mira u obrani Zrinskog, uzrokuje Hrustanović. Koji je sada napravio i prekršaj nad Džedićem, tako da je slobodan udarac za Zrinski u prvoj minuti sudačke nadoknade prvog dijela susreta. Žužinov, Karadža, Ivanković, Đurić, Ivanković, borbeni Pučinski je došao do lopte, Dudić, proigravanje za Šiljka, Nikolić je dolazi do lopte ispred Praljkovića, Zadro, Ivanković, Đurić, lopta za Zadru, priliku Zadru za ubačaj prema Matku. Matko je uspio šutirati, no nema opasnosti za Nurkovića. Ovim trenucima kraj prvog dijela susreta, susret 15. kola Premier lige za nogometaše. Zrinski protiv Travnika vodi 1-0 pogotkom Matije Matka iz 29. minute susreta. Toliko za sada, poštovani gledatelji, javit ćemo vam se pred početak drugog dijela susreta. Još jednom srdačan pozdrav sa stadiona Hrvatskog sportskog kluba Zrinski pod Bijelim Brijegom, gdje se u 15. kolu Premier lige za nogometaše sastaju Zrinski i Travnik. Nakon prvih 45 minuta Zrinski ima prednost od 1-0, jedini pogodak postigao je Matija Matko u 29. minuti susreta nakon asistencije Vernesa Selimovića, koji je prije par trenutaka napustio Travnjaka. Sada lijepa akcija Zrinskog, pokušao je to bio Mladena Žižovića. U prvoj minuti nastavka nema pogotka u mreži Travnika. Znači, prije par trenutaka Travnjak stadiona pod Bijelim Brijegom napustio je Vernes Selimović. Umjesto njega u igri je igrač sa brojem 24 Zoran Rajović. Već u prvom dijelu susreta Dragan Jović, trener Zrinskog, bio je primoran napraviti izmjenu. Iz igre je izašao Smajić zbog ozljede, u igri je ušao Vlado Zadro, znači već dvije izmjene je napravio trener domaćih. S druge strane,
Trener gostiju Mirza Golubica još uvijek nije ništa mijenjao u svom sastavu. Sada Hrustanović ipak uspjeva Žužinov intervenirati, poigrava se tu Karadža natrag za Mitrovića koji ipak uspjeva izbaciti tu loptu daleko od svojih vratiju. Žižović, duel sa Bučinskim, prekršaj nad Žižovićem. U prvom dijelu susreta nismo gledali dobru nogometnu predstavu, može nas zadovoljiti samo prvih desetak minuta. Zrinski je bio bolja momčad, barem zato je jedan pogodak kojeg je postigao Matko. Još su prigode za Zrinski propustili Selimović, Žižović i Karadža, dok je dvije prigode za momčad iz Travnika propustio Feđa Dudić. U 38. i u 9. minuti susreta najizglednija je sigurno bila ona u 9. kada je Dudić imao prazna vrata, šutirao je s nekih 20 metara, no nije pogodio okvir vrati u Zrinskog. Da je kojim slučajem Travnik poveo u tim trenucima, sigurno bi ova utakmica dobila sigurno drugi slijed. Ovako Zrinski ima vodstvo od 1-0 i sigurno da je sada dosta lakše igrati nogometašima koje vodi Dragana Jović u nastavku ovoga susreta. Sada je na grub prekršaj. U prvom dijelu susreta vidjeli smo dva žuta kartona. Dobili su ih nogometaši Travnika, Mihajlo Bučinski i Mirsad Šiljak. Prvi slobodni udarac u nastavku za Zrinski izvodi Ivanković. Ivanković je dobar ubačaj, intervencija Bučinskog. Nikolić, Žužinov, dobro proigravanje za Rajovića, prvi njegov dodir s loptom, Rajović ubačaj na drugu stranu, Nurković, siguran je Adis Nurković, vratar Travnika, Zadro, Đurić, prolazi Đurić prema Matku, pak Matko nije uspio zadržati tu loptu. Dudić, prolazi Feđa Dudić, odlično. Na drugoj strani je Nemeljaković. Udarac u Nemeljakovića i prekrasan pogodak. Prekrasan pogodak Nemeljakovića, to je 48. minuta susreta. Nemeljaković postiže lijep pogodak i donosi iznenačenje momčadi Travnika. Nismo mnogo vidjeli ovog nogometaša sa brojem 10 u sastavu Travnika u dosadašnjem tijeku susreta. No u 48. minuti odlično je reagirao i postigao prekrasan pogodak i donio Travniku izjednačenje. Veliko ohrabrenje za goste iz Travnika, stiglo je već u 3. minuti nastavka. Đurić za Nikolića, nesporazum sa Zadrom, Hrustanović, zaustavlja ga Karadža, Rajović, Žužinova, prolazi Igor Žužinova, Bučinski, Terzić natrag za Nurkovića, uvješio je Nurković, ubacivanje sa strane za Zrinski, Žižović za Rajovića, Žižović ponovo za Rajovića, Rajović ulazi u šesterac, Rajović povrata lopta za Matka, intervencija Šiljka, prvi udarac iz kuta u nastavku ovoga susreta za momčada Zrinskog. Čižović je izvođač udarca iz kuta, gužva u šestercu Travnika, Žižović ubačaj, no Nurković je ponovo siguran, dobro brani u susjetu Adis Nurković, ponovo Žižović, ponovo Nurković, Rajović ima priliku za udarac, Rajović odlazi to daleko da vrati u Travnika. Adis Nurković, vratar Travnika, gleda raspored svojih suigrača. Odlučio se ipak na dugo ispucavanje prema Hrustanoviću koji je pravio pravu pomutnju u obrani Zrinskog. Sada Nemeljaković u duelu sa Žužinovom. Gubi loptu Nemeljaković.
Bolje sada izdanje Travnika u nastavku ovoga susreta, postigli su Travničani jedan na pogodak i imali već jednu lijepu prigodu. Ivanković zastao je za trenutak, lopta za Zadru, bačaje Zadre na drugu stranu. Terzić pušta da ta lopta napusti granicu igrališta. Još jednom kazati rezultate do sada odigranih susreta 15. kola Premier lige za nogometaše. Laktaši Veleža 3-2, Sloboda Slavija 2-0, Jedinstvo Modrića, podjela bodova 1-1, Željo Posušje 4-2, Čelik Sarajevo 1-0 i u Trebinju jedina gostujuća pobjeda u ovom kolu Leotar Široki Brijeg 1-2. Susret Žepče Oraše igra se danas. Na prvom mjestu je Modrića sa 34 osvojena boda, 30 bodova. Ima Široki Brijeg na trećem, na drugom mjestu, a Čelik na trećem mjestu 27 bodova. Na začelju ljestvice su Jedinstvo, Leotar i Žepče. Jedinstvo 15 osvojenih bodova, Leotar 14, Žepče 4 boda. Sada je Matko izborio drugodrac iz kuta za Zrinski u nastavku. Kombinacija Žižovića i Rajovića. Žižović sam se izborio za udarac, Žižović još uvijek, Žižović uspio to izblokirati, Šiljak, ponovo Šiljak. Prolazi Branković Zadru koji dobiva žuti karton, prvi nogometaš u sastavu Zrinskog sa žutim kartonom. Žuti karton dobio nogometaš Zrinskog sa brojem 23, Vlado Zadru. Doće i do treće izmjene u sastavu Zrinskog, igru je napustio Mario Ivanković, umjesto njega u igri Josip Sutor. U momčadi Zrinskog igru je napustio nogometaš s brojem 14, Mario Ivanković, a u igri je sa brojem 26, Josip Sutor. Već u 54. minuti susreta trener domaćih Dragane Jović napravio je sve tri izmjene u sastavu. Iz igre su izašli Selimović, Smajić, Ivanković, u igri su Vladro Zadro, Zoran Rajović i Josip Sutor. Vidjet ćemo hoće li to donijeti pomak u igri Zrinskog. Očito je da je Travnik bolje krenuo nastavak ovoga susreta. Žižović prema Žužinovu. Pučinski. Suton za Žužinova. Zadro. Suton. Pokušaj da uposli Rajovića. Zaustavio je to Zeko. Prilika za protudar Travnika. Hrustanović prilazi za trenutak Karadžu. Hrustanović. Pak Damir Đidić izbacio je tu loptu za prvi udarac iz kuta za Travnik u nastavku. Dosta sada panike u obrani Zrinskog. Ona je izjednačujući pogodak gostiju iz Travnika poremetio je sasvim igru domaćih nogometaša koji dosta nepovezano djeluju u ovim trenucima. Udrac iz kuta za Travnik izvodi Dario Pranjković. Očaje Pranjković, intervencija Igora Žužinova. Govorio je pred ovaj susret trener Zrinskog Dragan Jović da pristup za utakmicu treba biti maksimalan kako bi Zrinski ostvario pobjedu. Čini se da ipak pristup nije onaj maksimalan. Sada odličan udarac Matije Matka nakon asistencije Rajovića i odlična intervencija Adisa Nurkovića. Odličan je vratar Travnika, pokazao je to u ovim trenucima. 56. minuta susreta, najbolja prigoda za Zrinski u nastavku. Odličan udarac Matka, no fantastična intervencija Nurkovića. Udarac iz kuta. Izvošće Rajović. Rajović ubačaje, no siguran je Nurković. Nurković sada prema Hrustanoviću. Duel Hrustanovića i Igora Žužinova. Pak uspješni nogometaš Zrinskog. Prolazi sada Igor Žužinova. Prekšaj za domaće nogometaše. Đurić.
Nikolić. Prolazi Nikolić za trenutak, Suton za Đurića. Terzić, Šiljak. Pravi prekršaj Nemeljaković. A Igor Žužirov dobit će žuti karton. Drugi nogometaš u sastavu Rizkog sa žutim kartonom nakon Zadre, koji je dobio žuti karton prije par trenutaka. Sada je žuti karton dobio Igor Žužinov. Žuti karton dobio nogometaš Zrinskog sa brojem 7, Igor Žužinov. Bradarić. Lopta prema Hrustanoviću. Spred Hrustanovića intervencija Karadže, ubacivanje sa strane za Travnik. Terzić natrag za Bučinskog. Pogriješio je tu Dudić, prolazi Žižović Bučinskog, koji pravi prekršaj. Mihajlo Bučinski ima žuti karton. Treba se paziti ovakvih startova. Žižović. Đurić. Ponovo Žižović. Žužinov za Žižovića. Prolazi Žižović. Suton. Žižović. Žižović prema Zadri. Zadro je pokušao glavom. Zaustavio je to Nurković. Zadro i bit će to samudrac iz kuta. Treći po redu za Zrinski u nastavku susreta. Bila je to 58. minuta susreta. Dobar pokušaj glavom Zadre. No ponovo je Nurković vrhunski reagirao. Rajović će izvesti udarac iz kuta. Rajović prema Damiru Đidiću, intervencija obrane Travnika. Hrustanović. Uspio je Igor Žužinov zaustaviti ovaj pokušaj Travnika. Đurić. Karadža. Igor Žužinov. Lopta Žužinova prema Žižoviću. Uspio se Žižović izboriti za loptu u duelu sa Terzićem. Đurić. Lopta prema Igoru Žužinovu, koji uspjeva stići tu loptu. Duel sa Terzićem. Pokušaj je prema Zadri, no intervencija Terzića. Karadža. Žižović. Još uvijek Mladen Žižović pokušaje da se uposli Zadro, no ponovo na mjestu obrana Travnika. Varupa. Damir Đidić prema Zadri. Varupa izbacuje tu loptu u aut. Terenska inicijativa domaćih nogometaša, no ona ne donosi opasnosti pred vratima Travnika. Sada Nikolić prema Rajoviću, Matko. Nesporazum Matka i Rajovića. Đurić. Đurić prema Sutonu. Uspio je to ipak, čini se, Varupa izbaciti u korner. Četvrti udarac iz kuta u nastavku ovoga susreta za nogometaše Zrinskog izvodi Rajović. Ponovo su u šestercu gostiju Karadža i Damir Đidić. Rajović na drugu vraticu prema Damiru Đidiću, no tamo je siguran Nurković. Sada prilika za nogometaše Travnika Feđa Dudić u duelu sa Žužinovom. Pak uspješni Igor Žužinov, natrag lopta za Mitrovića. Mitrović izbacio tu loptu pod pritiskom Hrustanovića. N
žuri svojim trenucima nogometašima Travnika, oni imaju povoljen rezultat u ovom susretu. Sigurno da bi bili zadovoljni sa podjelom bodova. Pokušao je sada Terzića, no samo za Mitrovića. Mitrović odmah za Zadru. Pranjković uspio u duelu sa dva nogometaša Zrinskog proći. Dario Pranjković šutirao je desnom nogom, no nema opasnosti za Mitrovića. Nikolić, Rajović, natraga za Nikolića, Đurić, Rajović, proigravanje za Zadru, Zadro ubačaj je prema Matku, no zaustavlja to uz pomoć svoje obrane Adis Nurković. Dobro se brane barem do sada nogometaša i Travnika. Ne uspjevaju domaći nogometaši naći put do gola Adisa Nurkovića, izuzetno visokog vratara koji je osobito dobar u ovim istučavanjima, imponira svojom sigurnosti. Terzić prema Hrustanoviću. Karadžana traga za Mitrovića. Još je 27 minuta do kraja ovoga susreta. Đurić prema Matku, može li Matko doći do te lopte? Ipak Nurković je izbacio u aut. Dobra intervencija vratara Travnika. Matko, Bradarić ispred Rajovića, pogriješio je Đurić, Dudić, Karadža ispred Hrustanovića. Parupa za Šiljka, uspio se Šiljak izboriti za tu loptu, no loše proigravanje. Žižović je uspio doći do lopte, Bradarić izbacio tu loptu prema Nemeljakoviću, sada je opasno pred vratima Zrinskog. Nemeljaković ide po desnoj strani, u sredinu je Hrustanović, ipak dobra intervencija Damira Đidića. Još jednom Nemeljaković, sada Karadža izbacio tu loptu. Sutun prelazi Terzića, lopta za Rajovića. Rajović prolazi tu Zeku, Rajović, u sredini je Matko, povratno lopti je Sutun. Ipak lopta na drugu stranu samo za Zadru. Zadru izblokirao je to Varupa. Bacivanje sa strane za Nikolića. Kao da nedostaje snage ovim trenucima nogometašima Zrinskog. Nisu se uspjeli priključiti vezni igrači ovoj kontri, tako da nije bilo prave opasnosti za Travnik. Sada je žuti karton zbog prekršaja nad Dudićem dobio Alvin Karadža, treći nogometaš u sastavu Zrinskog sa žutim kartonom. Nakon Igora Žužinova iz Zadre, žuti karton dobio je Alvin Karadža. Prilika za Travnik i slobodnog udarca, pokušaj Šiljka, nije to bilo daleko da vratiju Zrinskog, no nije morao intervenirati Mitrović. Mitrović odmah
za Igora Žužinova. Vraća se u igru Peđa Dudić, nastavit će on ovaj susret Žižović. Lopta za Nikolića koji je dosta indisponirana u nastavku ovoga susreta. Donosnog pogodka, no još uvijek rezultat je onaj iz 48. minute kada je Nebeljaković donio izjednačenje momčadi Travnika. Sada Matko uspio proigrati Rajevića, Rajević i zaleđe, zaleđe sada Zorana Rajevića koji je postigao pogodak u nastavku ga susreta, no daje asistenciju pomoćnika Gurana Paradžika, glavni sudac ovog susreta, poništio je pogodak za Zrinski. Bradarić prema Hrustanoviću, intervencija Karadžaja, Nemeljaković ima dobar udarac, pokazao je to u 48. minuti susreta, ovaj put dosta slabi pokušaj. Žižović. Rajović. Matko, proigravanje za Zadru, Zadro ne uspjeva doći do te lopte, intervencija ponovo odličnog u obrani Travnika Ekrema Bradarića. Žižović. Zadro. Ubačaj na drugu stranu za Matka i brani to. Brani to Nurković. Sa 6-7 metara šutirao je glavom Matija Matko. Ono odlična intervencija Adisa Nurkovića. Dudić. Opta na trage za Varupu. Ugriješio je kapetan Travnika. Ubacivanje sa strane za Nikolića. Đurić.
Žužinov, Rajović, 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 Rajović uspio to blokirati, fantastični Ekrem Bradarić je zaista odlično igrao on u obrani. Travnik, ubacivanje sa strane, Igor Žužinov za Sutona. Žužinov, ubačaje, intervencija Šiljka. Žižović za Nikolića. Stupac je uspio izblokirati pokušaj Nikolića. Lopta prema Đuriću. Intervencija Varupe. Osmi po redu udarac iz kuta za Zrinski u nastavku susreta. Izvodi Mladen Žižović. Podrška sa tribina za mostarsku momčad. Žižović, kombinacija sa Rajovićem. Ponovo lopta za Žižovića. Žižović upočeo ljevom nogom, izblokirao je to Šiljak. Žižović. Žižović prema Matku, intervencija Zeke. Damir Đidić, Rajović za Matka. Matko za Sutona, ulazi Suton, uša za terac. Suton, povratna lopta, dolazi do nje Nebeljaković. Još 5 minuta do kraja ovoga susreta plus sudačka nadoknada koju odredi glavni sudac Goran Paradžik. 5 minuta nade za nogometaše Zrinskog da mogu doći do pogotka u susretu. Bradarić, Suton. Lopta sada prema Hrustanoviću, nema zaleđa. Hrustanović u duelu sa Damirom Đidićem. Uspio je to izblokirati za trenutak Žižović. Uspješni od Kustanovića u duelu Damir Đidić. Žužinov prema Matku. Prošla je ta lopta sa nogometaše Travnika. Rajović, Rajović u duelu sa Varupom. Rajović, Rajović šutira, Rajović, no zaustavlja to Nurković. Odlično se postavlja vratar Travnika, zaustavlja sve pokušaje domaćih nogometaša. Terzić. Intervencija Karadže. Ocivanje sa strane za momčad Travnika. Popustila je sada ta terenska inicijativa domaćih nogometaša. Nemeljaković pravi prekršaj. Žižović. Prema Matku, intervencija Terzića, Šiljak. Opta prema Hrustanoviću. Karadža natrag za Mitrovića. Mitrović prema Matku. Bradarić odlično intervenira. Jedan od najboljih u dresu Travnika danas, Ekrem Bradarić, iskusni obrambeni igrač. Ponovo ta nabacivanja duga nogometaša Zrinskog završavaju kod igrača Travnika. Evo i druga izmjena u sastavu gostiju. Igru će napustiti igrač sa brojem 7, Hrustanović. Umjesto njega u igru igrač sa brojem 11, Anela Ćurić. Damir Đidić. U momčadi Travnika iz igre izišao na prvo Matku. Rajović. Ponovo Bradarić. Damir Đidić.
Lopta za Đurića. Đurić, kombinacija sa Rajovićem. Rajović uspio je to kod gostujućih rukometaša izblokirati. Igor Žužinov za Žižovića. Suton za Žužinova. Žužinov dobar ubačaj. Sada Zeko intervenira. Nikolić. Žižović. Prolazi Žižović za trenutak Varupu, koji izbacio loptu, ubacivanje sa strane za Zrinski. Žižović. Namir Đidić za Žužinova. Lopta prema Matku, Matko. Ne uspijeva Matko primiriti tu loptu u duelu sa Zekom. Stupac, duel Stupca i Nikolića. Nikolić natrag vraća loptu za Mitrovića. Mitrović za Karadžu. Igor Žužinov. Lopta prema Rajoviću. Ponovo Bradarić. Pokušaj je Šiljka da uposli Stupca. Mitrović. Matko. Lopta za Rajovića. Rajović. Rajović i Rajović propašuje najveću prigodu za Zrinski. Rajović propašuje najveću prigodu za Zrinski. Nismo uspjeli vidjeti koliko je pokazao da će produžiti ovaj susret Goran Parađek, glavni sudac iz Ljubuškog. Veliku prigodu sada za Zrinski je propustio je Rajović. Bila je to 90. minuta susreta. Najbolja prigoda za Zrinski je sigurno u nastavku. Rajović se izborio za udarac, šutirao s nekih desetak metara, no prebacio okvir, vratio travnika. Prekršaj je nad Đidićem. Sada su gotovo svi nogometaši, okolo 16 terca, travnika, Mitrović. Karadža je uspio prebaciti tu loptu za Zadru. Zadro slabo prima tu loptu, izbacio je to neko od gostujućih nogometaša. Prilika za protuudar travnika, Stupac samo prema Mitroviću. Mitrović, Nemeljaković izbacio je tu loptu. Lopta prema Rajoviću. Prekšaj nad Sutonom, pravi novi igrač u sastavu. Gostiju Anel Ćurić, možda i posljednja prigoda za Zrinski da dođe do pogotka u susretu. Evo i treći izmjenu sastavu travnika. Igru napušta igrač sa brojem 13, Feđa Dudić. U igru će igrač sa brojem 16, Armin Helvida. Žižović, loš je to bio ubačaj Žižovića. Đurić, u zaleđu je Damir Đidić i da je i postigao pogodak, ne bi bilo ništa od ovog pogotka za Zrinski. Napustio nogometa s brojem 13, Peđa Dudić, a u igri je sa brojem 11, Anel Ćurić. Nurković prema Stupcu. Namir Đidić uspješni u skoku. Šiljak na lijevu stranu za Varupu. Varupa što dalje od svojih vratiju. Mitrović. Izbacuje to Šiljak. Žižović.
Đurić, daleko od svojih vrati, u loptu izbacuje novi igrač u sastavu Travnika, Armin Helvida. Ponovo Helvida, sada prilika za Travnika da nešto više napravi. Lopta za Nebeljakovića. Nebeljaković u duelu sa Žužinovom. Šutira Nebeljaković. Biće to udarac iz kuta za Travnik. Tek drugi udarac iz kuta za gosta iz Travnika u nastavku ovoga susreta. Sve bliži ostvarenju svog cilja, bodu u ovom susretu nogometaši Travnika kojima se ne žuri u ovim trenucima. Branković nije dirao tu loptu, Mitrović. Mitrović je sada za Žižovića. Žižović prema Rajoviću. Ponovo odlični Bradarić. Prekršaj je nad Đurićem. Ovo je sigurno posljednja prigoda za Zrinski u susretu. Ide u napad i Romeo Mitrović. Žižović, slab je to bio ubačaj. I ovim trenucima kraj susreta na stadionu pod Bijelim Brijegom. Veliko iznenađenje, nogometaši Travnika uspjeli su osvojiti bod odigravši sa Zrinskim 1-1. Strelci u ovom susretu za Zrinski pogodak postigao Matija Matko u 29. minuti, a za Travnik u 48. Nebeljaković. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, lijep pozdrav od ekipe Hercegovačke televizije Most.